Mioni oni prete ubistvom, kpevačcina majka želi da je spase, Stanislav je vodi u Zagreb. Jovanović je vosače pakao pa nakon izlaska iz Elite 7. Miona Jovanović nije ni sanjala šta će sve da je dočeka kad se realiti završi. Znala je da njena porodica ne podržava vezu sa nenadom Aleksićem Ša, ali nije ni slutila da ima toliko fanova koji su besni što je ostavila Stanislava Krofaka Panteru zbog repera. Kako star saznaje, Miona se šokirala kad je uzela telefon i videla koliko je dobila užasnih poruka, gdje joj prete da mora da ostaviša i da nikada neće biti mirna dok je sa njim. Kako dalje navodi izvor blizak Mioni, na njenu kućnu adresu u Kragujevcu stizala su razna pisma i anonimne prijetnje, pa joj je baš bilo teško kada je shvatila koliko je istromirala svoju porodicu. Miona nije ni slutila kakva je situacija na polju. Shio je rekao da je sve to normalno, Shio je rekao da je sve to normalno, ali ipak nije. Nije u redu kada dobijate pretnje smrću zbog vašeg ljubavnog izbora. Još kada je saznala da su joj na kućni prak stizale svakakve poruke, bila je šokirana. Uglavnom su pisali da mora da ostaviša i da je Stanislav njena sreća. Bilo je i poruka da će proći gore nego Tara Simov, da poreća neće imati karijeru i da će propasti, započinje izvor blizak Mioni, pa nastavlja je. Čini se da uopšte nema podršku kada je njen odnos Saša u pitanju. Njena mama Daniela očajna je zbog svega što je mi ona sebi dozvolila, pa je Stanislavu rekla da se boji za svoju čerku jer ima mnogo fanatika koji su spremni na sve. Boji se da mi oni neko ne naudi. Ispričala mu je kako se sve poruke stizale i da je to bio jedan od razloga zbog kojeg je ona javno govorila da ne podržava njenu vezu Saša. Stanislav joj je rekao da se ne brine i da on, bez obzina na sve što se desilo, nikada ne bi dozvolio da se mi oni bilo šta dogodi i da će joj pomoći da je spasu, pa čak i da je povede sa sobom u Zagreb ako treba tvoje. Završila izvor gore pomenutog lista.